Srdačan pozdrav, dragi učenici. Današnju lekciju pripremile su za vas Ivana Čupo i Jelena Dimet. Na današnjem satu likovne kulture moći ćete kroz usporedbu autoportreta umjetnika objasniti kako je likovnim sredstvima moguće izraziti različite emocije ili osobine portretirane osobe i u odabranom digitalnom alatu izraditi autoportret, odnosno selfie, s prikazom svoje osobnosti. Pogledaj fotografije i pokušaj prepoznati osjećaje na izrazima lica s ovog fotokolaža. Što nam govore lica s fotografija? Napravite vježbu. Svojim mobitelom napravi autoportret selfie. Istaknite jedan osjećaj ili raspoloženje. Izložite selfie na zajedničkoj digitalnoj ploči. Pokušajte pogoditi osjećaje svojih prijatelja na njihovim selfijima. Riječ selfie je krajem 2013. godine Oxford English Dictionary proglasio riječju godine. To je ponekad sredstvo kojim dokumentiramo neke događaje. Za selfie je ponekad površna navika da većinu svojih doživljaja objavljujemo čak i nepoznatim prijateljima na društvenim mrežama, očekujući odobravanje u obliku lajka. Selfie s društvom, selfie bez društva, selfie ovdje, selfie ondje. Tehnologija pomaže nama ljudima da se razvija, ali moramo biti oprezni da ne provedemo previše vremena gledajući u crno ogledalo. Selfie haljina na video inspirirana je tehnologijom, ali i kritikom narcizma koji danas postoji na društvenim mrežama. Na videu promatrate korzet sa strukturom nalik na kavez koji vam daje osjećaje da ste zarobljeni unutar vlastitog svijeta. Proganjani pogledom društvenih medija i da ste u središtu pozornosti. Naša potreba da se stavimo na internet kako bi osjetili potvrđivanje, osjetili da postoji, sve do točke u kojoj se u stvarnosti osjećamo više društveno izolirano. Selfiji nisu ništa novo. Ljudi stvaraju autoportrete od 15. stoljeća, zapravo prvi autoportreti bili su slični modernim fotoselfijima. Selfie je fotografija samog sebe napravljena pametnim telefonom ili web kamerom. Prije selfija bijaše autoportret. Frida Kahlo bila je prva velika međunarodna umjetnica koja je sebe koristila kao središnju temu gotovo cijelog svog rada. Opsjednuta slikom o sebi, slavno je rekla: "Slikam se zato što sam često sama i zato što sam ja tema koju najbolje poznam." Zašto se vi fotografirate? Radite selfie. Razmislite. Što je proporcija? Proporcija je međusobni odnos dijelova prema cjelini. Prisjetimo se koliko puta stane nos u visinu lica. Između palca i kažiprsta uzmite mjeru i pokušajte je prenijeti na dio poviše nosa i ispod nosa. Primijetit ćete da je omjer tih odnosa 1:3. Primijetili ste da je slikarica zbog jedinstva, impresije mirnoće na slici izdužila neke dijelove svog tijela. Usporedite lik na slici sa svojim odrazom u ogledalu. Izgleda li vam slika harmonično, skladno? Kakav dojam ostavlja na vas? Umjetnica nije željela prikazati samo svoj izgled, već i svoju osobnost i osjećaje. Slikajući sebe, pomoglo joj je da se razotkrije i istraži sve svoje nade, strahove, snove, nesreće. U pozadini vidimo uzburkano more, alegorija na nemir u njoj.
Boje su prigušene i stvaraju ozbiljnu atmosferu, a i same proporcije njenog tijela su pomalo neobične. Prisjetimo se što je proporcija. Proporcija je međusobni odnos dijelova prema cjelini, te zbog skladnosti tih odnosa slika izgleda harmonično. Autoportret ne bilježi samo umjetnikova vanjska obilježja, već može predočavati i njegovu osobnost, osjećaje, doživljaje i slično. Kakvi su međusobni odnosi veličine na skulpturi Vicente Ariscoa? Umjetnik izdužuje nos, bradu, uho pa čak i tijeme. Ukoliko jako naglasimo neke dijelove, to jest veličine u odnosu na druge, to jest izmijenimo stvarne proporcije, nastaje karikatura. Promotrite kratko ova dva autoportreta hrvatskih slikara naslikanih početkom 20. stoljeća. Koji je vaš dojam od svakome od njih? Usporedimo ih. Vlaho Bukovac se prikazao koristeći prigušene nijanse toplih boja, onakve kakve i prepoznajemo na koži našeg tijela u stvarnosti. Tartalja je koristio jarke boje, tople za osvjetljeni dio lica, a hladne za sjene. Bukovac slika kratkim potezima, pa površina slike kao da treperi pred našim očima. Tartalja je nanio boje u gustom i neravnomjernom namazu, no sigurno primjećujete i razliku u proporcijama. Kod Bukovca one djeluju realistično. Kod Tartalje lice je nerealno izduženo. A sada se prisjetite vašeg prvog dojma ovih slika. Kratko zaustavite lekciju i razmislite kako je način na koji su umjetnici slikali utjecao na taj vaš dojam. Kada je fotografija ušla u masovnu upotrebu, mnogi su je umjetnici prihvatili kao medij u kojem se mogu izraziti, portretirati ili autoportretirati. Iako nam se čini da fotografija bilježi stvarnost vrlo precizno, fotograf, to jest onaj koji upravlja fotoaparatom, je onaj koji odlučuje kakva će ta stvarnost izgledati, iz koje ćemo daljine prikazati osobu, pod kakvim osvjetljenjem i sl. Usporedimo ove dvije fotografije. Na prvoj fotografiji autor se služi kontrastom crno-bijelo, odnosno svjetla i sjene, a na drugom kontrastom crvene i crne, odnosno boje i ne boje. Andy Warhol je bio umjetnik kojeg je jako zanimala popularna kultura. Zanimalo ga je kako ponavljanje slike nekog predmeta ili slike neke osobe u javnosti može taj predmet ili tu osobu učiniti ikonom, vrijednom štovanja, na primjer osoba čiji se način života, modni stil i stavovi slijede. Svojim je fotografijama dodavao boje, često intenzivne i neprirodne, dajući tako svakoj fotografiji drugačije značenje. Zadataka: kreiraj digitalnu fotografiju, selfie, s jasno izraženom emocijom. Vodi računa o izvoru svjetla ili stvaranju sjene. Igraj se kompozicijom. Pripazi na harmoniju u kadru. U uređivaču fotografija uredi barem 4 selfija, prikazujući nekoliko različitih emocija. Izradi kolaž svojih uređenih fotografija. Postavi ih na virtualni pano. Zadatak B. Pripremite print svoje fotografije selfija. Izrežite detalj ili cijeli svoj lik. Na bijeli papir za rad ispustite izrezani detalj ili lik. Neka sam izabere mjesto na papiru. Zalijepite ga.
Upotpunite crtežom ili slikanjem svoj autoportret tako da naglasite svoje emocije i iskažete osobnost. Sigurno će se u današnjem vremenu pojaviti neki mladi umjetnik koji će se pozabaviti svojom predstavom u objektivu smartfona i svojim selfijima dati dublji smisao i izdići ih iznad svakodnevne bahatosti i puke želje za popularnošću. Možda si upravo ti taj umjetnik. Kada ste zadovoljni svojim radom, napravite vrednovanje. Napravite virtualnu izložbu i izložite svoje radove na digitalnoj ploči. Napišite komentar na selfie, autoportret nekoga od kolega iz razreda. Pokušajte odgovoriti na pitanje. Što mislite da je autor želio reći o sebi kroz svoj selfie autoportret? Zašto, odnosno kako je to postigao? Djeluje li cjelina harmonično, skladno? Kako je autor to postigao? Srdačan vam pozdrav!